Ja sam Ines Vojnić, imam 16 godina. Iz Subotice sam, pohađam gimnaziju Svetozar Marković, 2. godinu na hrvatskom jeziku i dobitnica sam mnogih republičkih, međunarodnih i okružnih nagrada. Moji najveći uspjesi, prvo što sam bila učenica generacije u mojoj osnovnoj školi, onda sam dobitnica Crvene kravate kao najuspješnija učenica koja se bavi nastavom na hrvatskom jeziku u Srbiji i također sam dobitnica nagrade takmičare generacije od Vlade Republike Srbije gdje su najuspješniji učenici iz cijele Srbije. Najviše me interesuje biologija jer mi najinteresantnije, a također sam postigla najveće rezultate iz tog predmeta. Stvarno je osnovna svima. Ako se nešto ne zna, to će se pitati Ines. Ines je tu koja će svima pomoći i koja će sve razjasniti. Kod nje je sve individualno. Neće se oslanjati da to bude formalno, na prepisivanje, nego isključivo individualni rad, a to mislim da je njena odlika još kao dok je bila dijete, dok je bila u osnovnoj školi i da je to sve ponijela od kuće, da se nauči ta neka samostalnost, odgovornost, individualnost i kroz sve predmete mislim da je tako. Pa da, u razredu obično mene pitaju za pomoć, ja sam uvijek prvo sretna pomoći drugima i uvijek znaju da mogu računati na mene, a ja također na njih. Ja sam sigurna da će se ona negdje baviti nekim humanitarnim radom, jer ta njena želja da pomogne drugima, da im bude blizu, da im pomogne u nevolji će sigurno negdje doći do izražaja. Dobro, uvijek će pomoći. Strastvena je, vrijedna je, organizovana. Super imati dvije pametne sestre oko sebe, zato što i mene guraju da budem bolji, ali mislim, Ines pomaže i Lea jednostavno super je i oko školovanja i oko uopštih problema u životu, jer tu su one kao jedna veća glava. Ja bih rekla da je ona manja verzija mene sa nekim malim izmenama, tako da bit će čudno i teško ne imati drugu sebe, pored sebe, ali potrebno je malo da se odvojimo i spremimo za život. Mimo škole bavim se odbojkom, folklorom, pjevanjem tradicionalno i duhovno. Pored svega toga sviram i klavir kod kuće, samo ukasam. To je jedna moja želja koju sam ja sebi postavila da naučim svirati klavir, ali nikad nisam dobila priliku naučiti ga redovno, pa sviram iz svoje volje. Ponosni smo na Ines i na sve njene uspjehe u životu i u školi i znamo da će daleko dogurati i želimo joj svu sreću. Molim vas, želimo i to svu sreću.